Zoran Zekić, baš kao i osječki navijači, nije mogao poželjeti ljepši povratak na klupu bijelo-plavih od ostvarene 2:0 prvenstvene pobjede protiv Hajduka pred oko 20.000 gledatelja na splitskom Poljudu u 12. kolu HNL-a. Nakon četverogodišnjeg mandata u gradskom vrtu te 4,5-godišnjeg izbivanja, Zekić se vratio na klupu bijelo-plavih i startao višestruko vrijednom pobjedom, koja osim rezultatskog oporavka i približavanja vodećima znači povratak mirnoće, sigurnosti i samopouzdanja u osječku slačionicu, pa samim tim i na tribine nove Opus Arene. Prvi pogodak za zasluženo slavlje preporođenih Osječana postigao je Petar Brnek u 46. minuti, dok je u 73. minuti mladi Osijekov BiH reprezentativac Najlo Merović oštro šutirao, a upućena se lopta odbila od vratnice te od leđa Hajdukovog vratara Lučića otišla u domaću mrežu. Imali smo malo vremena za pripreme ove utakmice, ali evo, mislim da smo taktički zaista dobro odradili. Kad smo igrali sa 5 igrača iza i promijenili smo na poluvremenu, rekao sam dečkima da bi ja volio pobijediti. I promijenili smo 4-2-3-1, jer malo nam je falo priključka prema Ramonu, ali opet govorim, danas su svi dali svoj obol. Taktički jako, jako dobra utakmica, nismo Hajduku previše pružili. Na kraju opet kad je ušao Livaja, oni su praktički izvadili sve stopere, mi smo prešli u 5-3-2, ili jednostavno patili smo malo po bokovima i htjeli smo imati jednostavno da budemo tu jaki u skoku, a opet sa malim Omerovićem i sa Kristijanom i sa Ramonom da imamo dubinu. I to sve dobro klapalo, mislim da smo malo bili mirniji i odmorniji u tom nekakvom pasu, da smo mogli biti još i opasniji, ali evo, na kraju 2:0 pobjeda, mislim da je zaslužena. Borili smo, znali smo da će biti teško, pripremili smo se kroz tjedan. Dobro smo radili, znali smo kakav je Hajduk, gledali smo njihove mane, vrline. Pripremali smo se za utakmicu, znali smo da će biti teška, da će njih povući ovaj stadion, navijači, ali napravili smo taj dobar blok nazad i napravili što smo napravili. U vodstvu na ljestvici HNL-a Rijeka s 23 boda, slijede Hajduk 21, Dinamo i Gorica po 19, te Osijek s 18 bodova. U sljedećem, 13. kolu HNL-a, nogometaši Osijeka u subotu 28. listopada na Opus Areni dočekuju pulsku Istru.